Bela men esleme. Ko se preda Allahu. Nema, braćo, za čovjeka ništa bolje i vrijednije od ispravnog nijeta. Ispravan nijet, on se mu sudi. Trojica prva sa kojima će biti potpaljena vatra. Ko su? Mudžahid. Čovjek koji je učio Kur'an i koji je davao sadaku. Trojica, najvrijednija djela činili. Borio se na Allahovom putu, davao iz svoga imetka, učio Kur'an, dođi se malo, vi ste, znači, gorivo, početno za vatru. Naravno, džehennem je prije toga upaljen, ovaj, i gori, i došlo je to u hadisima. Međutim, na dunjalu, na ahiretu, znači, misli na jednu posebnu, znači, vrstu paljenja džehennema sa tom trojicom ljudi, da će oni biti prvi, znači, koji će završiti u džehennemu, zato što su radili najbolja djela, a imali su kakav nijet. Ha, momci, kakav nijet? Ispravan ili neispravan? Neispravan. Neispravan nije. Dobro. Hajmo obrniti situaciju. Kod Buhari ima hadis da je čovjek izišao jedne večeri i kaže večeras ću udjeliti sadaku. I dadne bogatašu. Išao ulicom, ko bi, evo ovaj, kaže, i u ruku. I osvanuli ljudi ujutru pričaju, kažu, čudno, kaže, desio se i to čudo na zemlji, bogatašu udjeljena sadaka. Kaže, narodno veće, kaže, opet ću, kaže, udjeliti sadaku. Hodao po ulici, gledao i, e, ovoga ću, dođi vamo i sadaka. Kad ono kradljivicu. Osvanuli ljudi ujutru pričaju i kažu, i to se čudo desilo, kradljivicu da, udjeljena sadaka. Treće veće, kaže, udjelit ću opet sadaku. Pa izišao i naišao je pored žene koja je bila mumise, koja je bila pokvarana, navaljala žena, tako. Nemoralnica. Pa je dao sadaku. Pa su ljudi osvalili, kažu šta je ovo. I nemoralnica dobila sadaku. Pa je rečeno, kaže, možda se onaj bogataš ugleda na ovoga, pa i on bude udjeljivao. Možda kradljivac uzme te pare, pa više ne mora krasti. A možda žena koja se bavila zabranjenim poslovima i zabranjenim načinom stjecanja opskrbe, da je to bude, jel tako, imetak kojim će živjeti, neće činiti ono što je zabranjeno. Činio je, uradio je pogrešna dijela kakvim nijetom. Jeste vidjeli razlike? Vamo imate dobra dijela, ali pogrešan nijet. A vamo imate lijep nijet, ali je dijelo bilo šta? Vidite razlike. Taj nijet, to je čudo. Nijet je osnova. I u tom kontekstu je hadis nijetul mu'mini eblehu min amelihi. Da je nijet vjernika bolji od njegovih dijela. I šejh Sahavi kaže da ovaj hadis ima različite pute u svom dijelu od Makasid al-Hasane, kaže da hadis ima različite pute, da jedni drugi pojačavaju i kaže nije isključeno da se diže na stepen dobrog hadisa. Iako je ispravno da je hadis daif. To je ispravno mišljenje, da je hadis daif, da je neispravan. Kao kaže Ibn Hadžar al-Askalani i drugi učenjaci. Ali je njegovo značenje ispravno. Da je nijet vjernika bolji šta od djela. Jer ti kada nijetiš da uradiš djelo potpuno, ispravno, i desi se nešto da ne možeš, budeš spriječen, imaš nagradu kako si nijetio. Imaš nagradu kako si šta? Nijetio da uradiš to djelo. Pa je to, znači, značenje, jeli, hadisa koga smo spomenuli.